Pozdrav svima. Evo, u prošlom videu sam malo se dotakla teme ovog programa koji sam razvila, ovog online programa u kojem je već sudjelovalo velik broj moćnih, snažnih žena, pobjednica, koje su totalno preokrenile svoj život i svoju realnost i svjedoče velikim promjenama. Pa sad da malo više kažem o tome, jer već dobivam mnogobrojne upite kako to izgleda, šta se tu radi, šta se tu dešava, pa da sad malo kažem riječ dvije o tome. Znači, ja sam taj program razvila kao jedan baš ono sustav rada na sebi, koji baš kreće od prvog koraka, od prve stepenice. Jer povodila sam se s tim što je meni trebalo. Što je meni trebalo prije jedno 15-20 godina kad sam tek počinjala raditi na sebi, kad sam tek ulazila u ovaj svijet, tamo reći duhovnosti, meditacije, rada na sebi. Što je to što je meni tada trebalo? I na osnovu toga sam razvila ovaj program, jer nije dovoljno kako sad prikazuju razne škole i razna učenja. I ako nemam ništa protiv nikoga, sve je to dobro, sve je to fenomenalno, ali nekako ne primjećujem da iko kreće od temelja. A to je sva ova, znači, učenja kako manifestirati, kako kreirati, kako mijenjati realnost ili nešto. To je fenomenalno, ali to bi ja rekla, to je ona deseta stepenica. Ili to je, ako govorimo o analogijom školskom, to je fakultet. Ali ne možeš ti odmah ići na fakultet. Moraš najprije ići u vrtić, pa u osnovnu školu, pa u srednju školu da bi došao na fakultet. Ne možeš preskakati stepenice. Znači, kako ćeš nekome ko još osjeća u svom energetskom polju, a to je jako, jako niska frekvencija na onoj ljestvici, frekvencija svijesti, ako neko još osjeća sram, krivnju, strah. To su jako niske one frekvencije koje nas drže nisko dole. I ta energija, znate sami kakva. Kako ćeš ti iz te energije, iz te frekvencije svijesti kreirat nešto što želiš, nešto novo, potpuno promijeniti svoju realnost? Ne možeš. I tu ti onda ne koriste tehnike vizualizacije, afirmacije, pisanja na papir, korištenja one vision board, one ploče na koju lijepiš, one fotografije. Ma možeš ti ponavljati 24 sata te afirmacije, ja vrijedim, ja sam bogata, ja sam zdrava, ja sam zaljubljena, imam partnera. Ma nećeš promijeniti niti za 2% svoj život, niti ćeš to dovesti u svoj život. Ne možeš, jer ako je tebi u tvom temelju, kako bi rekla, u tvom energetskom polju se nalaze još ona temeljna uvjerenja, ja ne vrijedim, ja ne zaslužujem. Ja sam kriva, pa zbog toga ne zaslužujem. A zato što sam kriva i zato što nisam dobra, ne zaslužujem i zbog toga mi nije dopušteno da mi dođe nešto bolje u život. I ako imaš unutar sebe te programe, ta uvjerenja koja se nesvjesno vrte, a to se sve odvija na nesvjesnoj razini, ne na ovoj svjesnoj. Jer da je dovoljno na ovoj svjesnoj razini, pa svi bi bili već prosvjetljeni, ono. Pročitali bi jednu knjigu, pogledali dva videa i već bi bili prosvjetljeni i već bi svi promijenili svoj život. Ali nije dovoljno na ovoj svjesnoj razini mijenjati stvari. Nažalost, to se sve vrti i odvija na toj jednoj nesvjesnoj ili podsvjesnoj razini našeg bića, svi ti programi, sva ta uvjerenja. I ako te blokira tako nešto, ti ne možeš odmah ići na desetu stepenicu da te ja naučim odmah tehnike kreiranja, alate, kako mijenjati svoju realnost, kako kreirati, kako da ti brzo dođe u život ono što želiš, kako, da te naučim kako birat. Ne, to ne drži vodu. Znači, ovo je basic, ovo je temeljno i ovo je osnova. I zbog toga ja program počinjem s ovim i zbog toga traje 21 dan, a ne samo jednodnevna radionica, jer to mi se pokazalo u praksi da je zaista dobro i djelotvorno i zaista funkcionira kad sustavno idemo korak po korak, dan po dan, kad ih ja pratim, kad sam ja tu kao energetska podrška, svakodnevna podrška na njihovom putu i dan po dan ih učim nove stvari, ali isto tako pratim šta se događa energetski u grupi i u skladu s tim mijenjam energiju, idem u drugom smjeru, jer točno u svakom trenutku ja osjećam energiju grupe i što njima treba. I u skladu s tim mijenjam na primjer temu, ako sam donijela temu za taj određeni dan da ću raditi na
ne znam, ja sam na kreiranju, a ja vidim da grupa još nije spremna, onda se ubacujem i mijenjam plan. Onda radimo na oslobađanju osjećaja žrtve, da izađemo iz osjećaja bespomoćnosti, zaglavljenosti, frustriranosti, tek onda za nekoliko dana mogu ih učiti, na primjer, kreiranje paralelne realnosti, mijenjanje realnosti i to. Znači, pratim, ja u svakom trenutku pratim energiju grupe i što se dešava. I tu sam kao svakodnevna podrška, svakodnevna pratnja, uključujem se uživo, ujutro i navečer. I tu sam, ono, odgovaram na sva pitanja, sve komentare i zaista je fenomenalno. Zaista nisam vidjela da postoji nešto bolje, da postoji tako neki kontinuirani rad gdje svaki dan ljudi imaju podršku i svaki dan imaju priliku da nešto novo nauče, ali isto tako i da osvijeste koja imaju uvjerenja, koja ih blokiraju, koje prepreke imaju i da osvijeste sve što ih blokira da mogu promijeniti svoju realnost i da mogu promijeniti sebe i da im može u život doći ono što žele. Dakle, kreće se od osnove, na primjer prvi dan učim kako prihvatiti, kako dopustiti, kako biti onaj svjesni, mirni promatrač koji sa više perspektive gleda na svoj život i na sve ono što mu se dešava. I na taj način imaš jedan odmak, nema one emocionalne angažiranosti, na taj način transformiraš i emocije i gledaš mirno, aha, što mi se dešava u životu, to je temelj. A onda sljedećih nekoliko dana učim kako postoji nešto što se zove plan duše ili nacrt duše i to pomaže u onom razumijevanju da se ne osjećaš više žrtva života, da se ne osjećaš više kao meni su se desile neke stvari jer ja nisam dobra i meni se desila nepravda i zašto baš meni i kud baš meni. Ovo razumijevanje i ovo shvaćanje te izmješta iz tog programa i osjećaja žrtve kad shvatiš da si ti, odnosno tvoja duša, znači na nekoj najvišoj razini sebe, ti si donio taj plan i taj nacrt i onda se više ne ljutiš na svoj život i na prošlost i na roditelji i na to sve što je bilo i kako je bilo. Onda imaš jedno novo razumijevanje i novo shvaćanje da je to sve tako trebalo biti. Ali nekako na ovaj način ljudi sami prirodno dolaze do tog razumijevanja, do tog shvaćanja i do tog uvida da je sve u njihovom životu bilo tako kako je trebalo biti. I to im pomaže da otpuste prošlost. I to im pomaže da oproste svojim roditeljima, da oproste i sebi što su izabrali te okolnosti. Jer inače, ako ti samo nekome kažeš oprosti svima i otpusti prošlost, doće do bunta, doće do otpora, jer ne mogu ljudi oprostiti ako prethodno nemaju ovo razumijevanje. I tako je na neki način sve povezano. Baš sam tako koncipirala program da je sve povezano i da se sve prirodno nadovezuje jedno na drugo. Znači, ako nisi razvio stav mirnog promatrača, ako nemaš taj stav da prihvaćaš, da dopuštaš, da se ne ljutiš na okolnosti, ne možeš ići korak dalje, ne možeš ići u mijenjanje realnosti, ne mogu te uopće učiti tehnike i alate, neke fenomenalne koje služe za promjenu realnosti i za biranje onoga što želiš i za promjenu neku tvoju željenu koju želiš ostvariti. Ne može, ne ide bez ovog temelja. Isto tako, ne možeš oprostiti roditeljima i svojim bližnjima, ne možeš otpustiti prošlost ako nemaš ovo razumijevanje kako je došlo do toga i kako to nije nepravedno i slučajno došlo u tvoj život, kako je to sve izabrano. I ono, automatski, da, i to ti vraća osjećaj osobne snage i moći. A bez osjećaja osobne snage i moći isto tako ne možeš kreirati, ne možeš mijenjati osobnu realnost. Jer ti ne možeš iz onog osjećaja žrtve, ja sam jadna, ja sam žrtva, zašto se meni to dešava, kuku meni, ja sam najjadnija na svijetu i znate takav stav i takav osjećaj. Iz tog osjećaja, iz te energije, ne možeš promijeniti realnost, ne možeš promijeniti ono što želiš, ne može ti doći bolji posao, bolji partner, bolji stan ili ne znam što već želite, ne može ti doći iz takve energije, iz takvog osjećaja žrtve i bespomoćnosti. I onda, znači, sljedećih dana učim ih kako da izađu iz osjećaja žrtve, iz osjećaja bespomoćnosti, zaglavljenosti, frustriranosti, kako da uđu u osjećaj osobne snage i moći. Onda opet sljedećih dana su teme kako naučiti birat i kako je izbor taj i svjesna namjera
koji donosi tu željenu promjenu u naš život i kvalitetu energije koju želimo iskusiti. A ne samo ponavljanje afirmacija, vizualizacija, ali iz onog osjećaja slabosti. Ne. I tako sve je povezano i stvarno se zaista se svaki korak nadovezuje na oni prethodni i zaista na kraju svega, na kraju cijelog programa onda ljudi vide kako je sve, kako su svi oni prethodni koraci imali smisla i kako se sve nadovezivalo jedno na drugo. Eto, ja neću više govoriti o programu, ja mislim da rezultati sami za sebe govore i ja se nadam da će ispod ovog videa žene koje su sudjelovale u ovom mom prvom online programu koji sam nazvala Biram lakoću i radost, nadam se da će napisati koju riječ, svoje iskustvo, kako su one to doživjeli i šta im se u životu promijenilo. I mislim da će to govoriti više od svega, ali naravno ja to od njih ne tražim. Ne tražim ništa od njih ako one to ne osjećaju i ako one to ne biraju. A da, ovo je isto jedna važna stvar, znači koju učim od prvog dana, od prvog trenutka. Ne postoji moranje. Ti ništa ne moraš ako tako ne biraš. I to je fenomenalna stvar. Ono, kad žene nauče da imaju slobodu izbora, da ništa ne moraju, nemate pojma kako dolazi do proboja, kako se energija mijenja, kako se sve promijeni u njihovom životu. I još kad ih učiš da imaju pravo reći ne, a tema jednog dana je kako naučiti reći ne i kako postaviti zdrave energetske granice. Ej, kad žene to nauče, pa ja vam ne mogu opisati koje promjene se tu dešavaju. Stalno svjedočim tome što mi one pišu, kako im se život promijenio i koje sve promjene su im se dogodile od kad su to naučile. Zaista fenomenalne promjene. A što da vam kažem, da se jedan dan, znači grupu sam nazvala i taj online program, Biram lakoću i radost. Međutim, jedan dan kad sam ih učila i vodila kroz taj proces kako da se oslobode osjećaja žrtve, programa žrtve, osjećaja bespomoćnosti, zaglavljenosti, jadnosti i tako to, tako sam osjetila da se energija u grupi promijenila, da mi je došlo ono intuitivno da promijenim naziv grupe u pobjednice. I od kad sam promijenila naziv grupe u pobjednice, energija u grupi je tako skočila. To je nešto nevjerojatno što se desilo. Doslovce smo ušli u drugu vremensku realnost, u drugu paralelnu realnost gdje ono, odjednom su sve skočile, odjednom su sve napravile tako veliki skok i promjenu u svom životu da ono, ta energija se jednostavno mogla ono, narezat nožem, ono što se kaže, bila je tako gusta, tako pozitivno nabijena, to je nešto nevjerojatno. A to ne možete ovako preko riječi, to se mora iskusiti. Evo, zato ja neću ništa više reći na tu temu, nadam se da će one, moje prekrasne pobjednice, ispod ovoga napisati koju riječ dvije o tome kako su one prošle kroz ovo iskustvo, kroz ovaj online program i šta im je to donijelo u život i šta im se promijenilo. I šta sam željela reći? Aha, program počinje 11.1.2020. godine, vrlo simbolički, 1.1.1. označava novi početak, znači to nije slučajno da sam to izabrala za početak. Odvija se u zatvorenoj Facebook grupi, znači samo je dovoljno da budete na Facebooku, ništa vam drugo nije potrebno. Uključujem se uživo 2 puta dnevno, tu sam, svakodnevna podrška za sve što treba, sva pitanja, komentare, odgovore, ono baš zaista sve što treba. I cijelo vrijeme u grupi se zaista osjeća ta moja podrška, to svi osjećaju. Čak smo toliko umreženi da su rekle da me čuju telepatski, da osjećaju ono što je nja. Prije nego što nešto napišem, one osjećaju što ću napisati. Toliko se desila ta povezanost, toliko smo se umrežile u jedno polje da je to nevjerojatno što se desi ta sinergija u grupi. I ta podrška u grupi, ne samo moja, nego se dešava i međusobna podrška, tako da je zaista tu rast neminovan. Ono, svak naraste, samo ne znam u kolikom postotku, ali definitivno svak osjeti napredak i skoči, a moram reći, u onu jednu višu i bolju verziju sebe. Znači, program počinje 11.1. Sve informacije možete dobiti na mail ili u inbox. O cijeni, o načinu sudjelovanja, kako, šta, ali nemojte da vam novac bude prepreka. Ovo je zaista najbolje ulaganje u sebe
I ako osjetite u srcu da je to za vas, javite mi se. Zaista nemojte da vam novac bude prepreka, jer u ovoj prethodnoj grupi sam nekoliko osoba koje nisu mogle, dogovorila sam se s njima na neki način da to nekako im bude lakše i onda se desilo čudo. Onda dvijema osobama je bila polovica iznosa plaćena. Ono, što da vam kažem, čuda su se dešavale već prvih nekoliko dana. Jednostavno, ta grupna energija, to polje koje se formiralo, sve vodi. I ono, što da vam kažem, ja sam oduševljena i u stvari ovo sve što se dešava u ovom prvom online programu, u ovoj grupi, je puno više nego što sam sanjala, nego što sam očekivala. Tako da ja sam ono zaista presretna, oduševljena i očekujem da će ova sljedeća grupa biti još bolja i još veće promjene, još veći skokovi i još veća međusobna podrška i razmjena i rast. Eto, što da vam kažem, nego javite se, slobodno se javite, pitajte, reću vam sve informacije koje vas zanimaju. Bog!